Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se okupili u ovako velikom broju na ovoj press konferenciji za novinare, gdje je glavno pitanje koje smo postavili, je li Hrvatska zapravo spremna za ovako veliki broj migranata koji ulazi svakodnevno u Hrvatsku i za ovaj cijeli proces koji se događa, ne samo sa strane migranata, nego zapravo i nove trendove koji se događaju u Europskoj uniji. Dok hrvatska vlada čeka globalna i globalistička rješenja vezano za migrante, određene zemlje unutar Europske unije su zauzele izrazito suveren stav. Primjerice, jedna Danska je uvela odredbu da je sada nulta stopa prihvaćanja azilanata u samoj Danskoj, a u Njemačkoj se vode velike rasprave da se ukine zakon od 2012. godine, gdje Angela Merkel zapravo uvela to jedno socijalno plaćanje prema migrantima, od kojih će se sada tražiti da će unutar Njemačke morati raditi ukoliko će htjeti ostati u Hrvatskoj. Ono što zapravo mi ne dozvoljavamo da ovo postane hot spot za migrante i ne želimo biti ničija kolonija unutar Europske unije, jer ono što se sada događa je da se u Hrvatskoj registriraju dakle svi ti migranti, a s druge strane onda odlaze u Europsku uniju, koji će onda vraćati na isti način kao što su vratili i kadetsku rukometnu reprezentaciju iz Burundija, gdje je i Belgija, odnosno europska zemlja, članica Europske unije, rekla ovo je sada vaš problem. Upravo će se to dogoditi, to kroz par mjeseci, da kada određene zemlje unutar Europske unije zauzmu takav stav, da će samo u jednom trenutku reći oni su sada vaš problem. A moramo znati da je ušlo između negdje oko 600 do 1000 migranata zadnjih dva mjeseca ulazi u Republiku Hrvatsku, što je popriličan problem s obzirom da znamo da je negdje oko 15.000 naših vojnika i negdje oko 25.000 policajaca, što nije dostatno da se zaštiti sigurnost naših građana. Mi u Hrvatskom saboru smo odabrani od naših ljudi koji su glasali, i mi imamo legitimitet zastupati njihove interese, a prvi su interesi zapravo sigurnost naših građana i očuvanje granica koje smo mi skupo platili. I ono što se događa je da migranti ilegalno prelaze granice, što je zapravo i kršenje zakona, bez dokumenata, dok s druge strane naše ljude koji možda imaju i nekretnine preko granice se maltretira da prenesu livanjski sir, suhomesnate proizvode ili vino. Ono što je dodatno problem jest ta nesigurnost koje razgovaramo sa našim ljudima, koji jednostavno izražavaju da su zabrinuti, prije svega što prolazak migranata ovdje kroz Dugave je zapravo postao pritvor za njih, jer se više ne mogu tako slobodno izlaziti van sa djecom van. Ovo igralište košarkaško koje je ovdje tu sa ove strane, ne čuje se više žamor djece koji su se nekoć tu igrali. Govore mi roditelji da mora ići skupljati svoju žensku djecu tamo kod Evanju Mola, jer ih se boje puštati u autobusu 220 koji ide prema Dugavama. Postavlja se pitanje otkuda novci, dakle, tim svim migrantima kojima se plaća preko PayPala, koji imaju velike buntove novčanica kod sebe, ili čak su imali plaćanja sa RBA karticom tu u ovoj pekarni i dućanu koja se nalazi nedaleko odavdje. To su sva pitanja koje se postavljaju: tko su oni, koje su namjere, zašto prolaze, zašto ne idu preko graničnih prijelaza, jer nitko nije u Hrvatskoj protiv migranata. To moramo odmah razlučiti. Dakle, Hrvatska je uvijek pokazivala veliko srce prema migrantima, prema ljudima koji su u velikim problemima. Evo, nedavno recentni primjer su Ukrajinci koji su došli živjeti u Hrvatsku, i žene i djeca i tako dalje. Međutim, ovo nema veze sa ovo su u najmanju ruku ekonomski migranti, jer je sama Danska, kada je išla u donošenje takvih odluka, razlučila da više ne dolaze iz područja koji su ugroženi sa ratom i sa nečim, i počeli su čak i te ljude, dakle, isporučivati u zemlje koje su njihove domicilne zemlje. Također, isto željeli bismo dotaknuti problem demografije. Mi se ne možemo više skrivati iza činjenice da je samo u 2022. godini 46.000 ljudi napustilo Hrvatsku, od kojih su najveći broj, dakle preko 80% su Hrvati koji su iselili. S druge strane, 56.000 ljudi je ušlo u Hrvatsku, što znači da se nepovratno mijenja slika Hrvatske, da se nepovratno mijenja slika Zagreba, i da je to isključivo
posljedica migrantskih politika Republike Hrvatske. Zašto je isključiva posljedica? Pa evo, profesor Tadić je čak izgovarao da je negdje oko 200.000 naših Hrvata u Latinskoj Americi koje bi itekako htjele doći zbog nesigurnosti koje žive i po Argentini, i po Paragvaju, po Boliviji i tako dalje. Međutim, kada se prijavljuju da imaju korijene u Republici Hrvatskoj, naručuje ih se na razgovore koje traju to nekoliko godina. Dakle, ako to nama nije strateški interes, primjerice Hrvati iz Latinske Amerike koji bi se htjeli vratiti ovdje, onda imamo veliki problem. Nadalje, ti ljudi koji dolaze ovdje u Hrvatsku živjeti, dolaze studirati na Croaticum program i jako ih malo ostaje. Umjesto da se tu napravi strateški program gdje bi onda ostali ovdje, gdje bi se zaposlili, gdje bismo ih naseljavali na područjima Republike Hrvatske iz kojih su njihovi preci iseljavali. Da ne kažemo da ne šaljemo i naše profesore iz hrvatskog jezika upravo u te zemlje gdje je prisutna naša dijaspora kako bismo strateški pripremali za dolazak u Republiku Hrvatsku. Osobno sam živio u zemljama iz koje dolaze i Nepalci, odnosno živio sam u Singapuru gdje sam živio i sa Nepalcima i s Indicima i osoba sam koja imam najmanje problema s njima. Ali s druge strane mora postojati pravila da ljudi koji dolaze u Republiku Hrvatsku dolaze sa dokumentima na isti način kao što bih ja ulazio u Siriju ili ulazio u Afganistan ili u bilo koju drugu zemlju, dakle sa dokumentima i na način kako je to propisano lokalnim, odnosno nacionalnim zakonima te zemlje. Isto tako očekujemo i za Republiku Hrvatsku. Ovo je sada postala invazija, ovaj problem se stavlja, odnosno stavlja se ispod tepiha. Evo, jučer je bio jedan incident u Plaškom gdje su kondukteri strojovođa morali izbaciti nekoliko desetaka tih migranata iz vlaka zbog nedoličnog ponašanja, a s druge strane ima i dobrih migranata, ali isto trebamo govoriti i o onim stvarima kojima se jednostavno zatvaraju oči pred takvim situacijama, gdje svaki put kada razgovaramo sa ženama u tim područjima gdje prolaze migranti, govore mi, kaže, imamo veliku zabrinutost i za nas i za naše kćeri, jer je taj pogled koji nekad dobivamo, dakle, pun je i taj pogled nas i proždire i prezire u isto vrijeme. Dakle, ono što želimo zaštititi, odnosno unaprijed preventivno zapravo djelovati da se ne dogode situacije, jer zašto bi se trebale dogoditi nekakve situacije našim građanima koji ovo plaćaju, ovu sigurnost iz poreza i doprinosa, da bismo mi onda tek reagirali. Evo, toliko od nas. Ako ima nekih pitanja, otvoreni smo za pitanja. Pa htio sam pitati, spomenuli se znači pitanje financiranja migranata, odakle zapravo to dolazi. Znamo da jedan od načina koji zapravo migranti dobivaju humanitarnu pomoć, uključujući novčanu, je Ured Ujedinjenih naroda koji se bavi izbjeglicama, koji zapravo primaju donacije iz cijeloga svijeta i onda dalje oni to delegiraju gdje smatraju da treba, kome treba, znači Hrvatska jedna od tih zemalja zbog toga što su kao tu prisutne migracije. Jeste imali prilike možda razgovarati ili podrobnije istražiti rad UNHR ili planirati možda komunicirati sa njima oko toga da se riješi taj aspekt financiranja? Planiramo mi razgovarati, razgovaramo sa svim akterima. Ono što samo treba tu staviti je da koji je zapravo cilj, a to je sada invazija prije svega Hrvatske i Europe. I s druge strane, dakle, imamo problem jer će se ti ljudi, nakon što zemlje koje su zauzele suvereniji pristup, vraćate migrante u Hrvatsku. Prema tome, ono što bismo mi željeli, primjerice, da ako neko i želi ući u Hrvatsku, da zatraži azil u toj zemlji ili iz neke druge zemlje gdje mi imamo naše diplomatsko ili konzularno predstavništvo, da se prijavi za azil u Hrvatskoj i da na legalan način dolazi u Hrvatsku na isti način kao što se useljavalo nekoć 60-ih, 70-ih u Sjedinjene Američke Države, Europu, Australiju i tako dalje. Dakle, taj problem financiranja je ogroman jer s jedne strane se javnosti predstavlja da su to ljudi koji bježe iz, ne znam, ratnih dijelova, a s druge strane, dakle, imaju financije, imaju suvremene financije i ono što se bojimo također jest i da ne bude to PR sada ruta gdje će sada migranti govoriti, evo, ovo vam je ruta gdje zapravo policija ih čak taksira do određenih područja, do granice sa Slovenijom i ostalim dijelovima gdje se onda prevoze migranti.